Pozdrav dragi moji ljudi, nadam se da ste mi svi dobro i da uživate danas. Ja sam evo sjela i spremila vam jedan mali video sa Brijuna gdje smo bili prošlog proljeća suprug i ja, a Brijuni su nam se jako dopali. Oduševili smo se prirodom kao i životinjicama. Ovo je uvodni prvi video, vjerovatno će biti 2-3 videa. Kad smo stigli na Brijune, iznajmili smo bicikla kao što vidite i nismo se ni malo pokajali, baš naprotiv, oduševili smo se i toplo vam preporučujemo zato što smo tako uspjeli da obiđemo za kratko vrijeme dosta toga i mislim da je to bila odlična odluka. U nastavku u drugim videima ja ću vam prikazati šta nam se najviše svidjelo na Brijunima. Evo, za danas vas pozdravljam i vidimo se u narednom sadržaju. Pozdrav!